kako u krizi profitirati? Kako možeš u krizi profitirati? Vidiš, ja sam u toku korone imao najbolju godinu sa našom online marketing firmom. Jer ljudi su počeli svi online da idu. Ja. I normalno da su se nama javili, onda smo morali online shopove praviti. To je najbolja godina bila do sad. I tu smo krenuli ovu drugu firmu isto. Kad je taman bila kriza, cijeli svijet, pauziran, to. Onda ti imaš najbolje šanse profitirati. U dobrim vremenima, teško je. Teško je tu nešto sa biznesom profitirati. Ali ako su loše vrijeme, loša vremena, onda je svako panik. I onda ti imaš mogućnost, ako si miran, jedan korak nazad napraviti i vidjeti i gledati na ovaj svijet i vidjeti šta ljudima treba. I onda razmisli malo. Šta ljudima treba? Ja ću ti u jednom sljedećem videu reći, ili ne, odmah ću ti reći. Odmah ću ti reći biznis ideju, šta ljudima sada treba i šta ti je sada jedna mogućnost gdje možeš biznis ovako krenuti. Naprimjer, sad je kriza, imamo rat, imamo ovo, imamo ono, i sad se možeš fokusirati na to cijelo vrijeme i gledati vijesti, na primjer, i fokusirati se na negativno, ili se malo okrenuti sa glavom i fokusirati se na potencijale. Vidjeti koje mogućnosti ti imaš u svom životu i u svom svijetu. I sad kad malo otvoriš oči i udihneš jednom, dva puta, onda ćeš vidjeti potencijale. I evo, poklanjam ti jednu biznis ideju. Ja vidim ovdje ljudi zarađuju u Njemačkoj za čas 5.000, 10.000 eura mjesečno, samo što se fokusiraju na tu jednu stvar, i to je umjetna inteligencija. Artificial intelligence, na njemačkom künstliche Intelligenz. I tu sada firme, to je skroz novo. 9 ili 10 mjeseci, prije 10 mjeseci je krenulo otprilike onaj ChatGPT, i to sve da ulazi u naš život, i firme sad ne znaju kako će oni to u svojoj firmi koristiti to. Ja? Kako praktično to koristiti u firmi. I sad ti imaš mogućnost reći, to me ništa ne zanima, ili možeš reći, ovo je jedna mogućnost za mene krenuti možda jedan biznis. Consulting biznis, na primjer. I ljudima pomagati kako oni mogu koristiti artificial intelligence u njihovoj firmi. Znači, ako ti malo tehnički, znaš, imaš nekako afinitet, kako se na njemačkom kaže, ako si malo povezan s time, imaš neki osjećaj za te stvari, onda možeš vidjeti, ima svakakvi novi tools, artificial intelligence tools, i to možeš naučiti. To ne traje dugo, to je većinom relativno ok, može se brzo shvatiti. I onda naučiš kako to funkcioniše, i onda možeš nuditi firmama uslugu da ti njih podučavaš kako oni mogu koristiti u kontekstu te firme. I eto ti biznes ideja. Umjetna inteligencija, naučiti kako koristiti, imati YouTube video klipova kako hoćeš, zaključaje se 2-3 tjedna, nauči sve o toj temi i krene to ljudima nuditi. Možeš na Fiverr nuditi, možeš na Upwork nuditi, možeš samu reklamu za sebe raditi. Ako treba pomoć, javi nama, ja. Što se tiče reklame, ali to je jedna stvar što je moguća. Ali treba se s time baviti. Znači, svaka kriza ima stalno neki potencijal, nešto novo krenuti. Ali trebaš otvoriti oči i vidjeti gdje su probleme i koje probleme ti možeš riješiti, i onda kad to shvatiš, kome ti možeš pomoći, koje probleme možeš riješiti, onda si na dobrom putu. Ok, sve najbolje tebi od srca i čujemo se.